Po čemu je poznato Posušje? Možda po dobrom voznom parku? Ili možda po fra Grgi Martiću? Po dobrom noćnom životu ili dobrim svadbenim salonima? Po kuglanju, logično. A sada ćemo biti iskreni i reći da smo u prvi mah samo upijali detalje koji su nas dočekali u prostorijama kuglačkog kluba Posušje, jer prvi put uživo gledamo natjecateljsku atmosferu. Prvenstvena utakmica i vidi da je napeto. Da, ma evo trenutno igramo taj drugi set, vodimo 2-0 i vodili smo 70 čunjeva, međutim evo sad drugi set, protivnici iz Kaknja su vratili jedan dio čunjeva, međutim sad naš igrač Ivo Petric već vodi 3-0 i on je dobio svoga igrača, a međutim Mario Prljević na stazi broj 3 već gubi i on je izgubio, međutim gledamo i čunjeve, znači izbrajaju se ti čunjevi na kraju, tako da je svaki čun bitan. U tijeku je derbi državnog prvenstva protiv Rudara iz Kaknja. Posušje se bori za četvrtu titulu za redom. Na traci frcaju kugle, čunjevi i znoj. Kuglanje u Kaknju je od 1947. godine. Znači mi imamo iza sebe bogatu tradiciju i igru i prije desetnog rata, a i poslije rata naravno. Mi smo već dugi niz godina premijerligaši i ovo danas što igramo ovdje je ne derbi kola, već derbi sezoni. Ovdje se odlučuje bukvalno o prvaku države. Sport je ovo u kojemu nije problem dobna razlika između igrača, ponekad i preko 30 godina. Neki igraju zbog obiteljske tradicije, a neki zbog zdravlja, kako kažu, ali svima se kuglanje brzo uvuče pod kožu. Moraš imati volju, moraš imati psihu. Jednostavno, kako da kažem, moraš smirnost, preciznost. Skoro 20 godina. Moji prvi korac su počeli u klubu Tomislav. Pa sam nakon nastavio klub Imotski i na kraju sam završio ovdje u Posušju. Bio sam, ima 4 godine, državni prvak Bosne i Hercegovine. I kuglanje je fizički zahtjevan sport? Pa je, koji onaj, ipak treba ima kondicije. Najveći je problem u ovom sportu što vrhunski sportaši, u drugom sportu, kad bi došli na ovaj sport, upali bi se mi mišići, zadnja loža i šta ja znam. Tako da je dosta zahtjevanje. Kako vi održavate svoju formu? Pa treniramo 2 puta tjedno. I utakmica to je 3 puta tjedno. A što zapravo znamo o kuglanju? Kao što smo danas naučili u Posušju, jako malo, ali zato su tu ljudi koji će nam pojasniti hrpu nekih zanimljivosti i pravila. Čak nema ni onih rupa filmskih na kugli. Really? Domaćini su pobjedili, pa smo i kapetana ove ekipe mogli lakše zasuti pitanjima. Pravila i sustav natjecanja je teško razumjeti samo u teoriji. Potrebno je kuglati da sve sjedne na svoje mjesto, tako da smo krenuli od osnova. U svim kuglanama je taj, jer se kugle prave tvornički u Njemačkoj, tako da ove kugle teže okvirno 2700, 2650, 2750, znači sve je to umalo. Kad krenemo pri izbačaju kugle, ne gledamo uopće čunjeve, nego gledamo sredinu daske gdje ćemo s rukom završiti, odnosno ispustiti kuglu. I to je vrlo bitno. Znači mi tako učimo i tako je, to je u biti princip samog kuglanja. Moramo evo po redu ići, znači ovi čunj, odnosno tako je postavljeno doli, znači ovo je seljak. Tako i službeno zovu. Ovo su 2 dame, ovo su 3 kralja i onda naravno ponovo 2 dame i seljak. Znači bitno je pogoditi po poziciji čunjeva, znači između ova 2 čunja, znači prvog kralja i desne dame ili eventualno prvog kralja i lijeve dame. S tim da se tu sad trenira, na primjer ja iskreno treniram uvijek tu desni loh, se to kako, tako kaže, odnosno desna strana, neko gađa lijevi, znači uopće nije bitno koji loh gađate, ali bitno je pogoditi to, jer to najviše daje čunjeva. Znači možete vi pogoditi bez njega, ali normalno bez njega nema svi oboreni, odnosno svi 9 čunjeva.
Valja razlikovati momčad kod pojedinačnog natjecanja. Zidovi su puni diploma pehara te istaknutih individualnih rekorda. Na primjer, mi za reprezentaciju igramo, ja i brat Pere trenutno, a nadam se da će mali Ivo uskočiti u reprezentaciju, pošto je dosta kvalitetan. Tako da ove godine u petom mjesecu imamo natjecanje, znači svjetsko prvenstvo koje se igra u Varaždinu. Mi idemo redovno na ta natjecanja, iskreno malo smo sad, inače nismo u nekom rangu bili, ali evo sad poboljšava se to kuglanje u Bosni i Hercegovini, tako da i mi se dižemo kao igrači. Samo ću kratko, kakav je ono rekord tamo, vidio sam nekakvu sliku na zidu. Da, to je moj rekord koji je bio, ja vam moram naglasiti, nedavno na našem turniru koji je bio novogodišnji, taj rekord je srušen, međutim ja to nisam promijenio još, malo sam u gužvi u poslu, tako da taj rekord sad nanova drži Vilmoš Zavarko koji je svjetski broj 1, a isto tako evo došao je ovdje na taj turnir što mi izazvan ta čast da tako jedan momak koji je svjetski prvak i u pojedinačnoj konkurenciji došao na naš turnir i on je oborio u kvalifikacijama taj moj rekord koji sad njegov rekord iznosi 714 oborenih čunjeva. Ako se ovakvi rezultati nastave, možda ona naša pretjerana izjava s početka bude istinita. Možda će rekord nekog domaćeg kuglača ponosno stajati u svjetskim dvoranama i tjerati igrače da ga nadmaše i pitaju se, pa dobro, gdje je to posušje?